Evo, nalazim se na mjestu zločina. Ovdje je zločinac Enver Hadži Omer Spahić počeo sa svojim kriminalnim djelovanjem. Prvo je bio prvi umjetnički direktor Doma mladih, u kojem je uspio napraviti svjetski rekord u dužini sviranja rock'n'roll grupa. To su bili Čičice neke davne 69. godine. U Čičicima su svirali sada sve glasoviti ljudi koji imaju svoje mjesto na nebu rock'n'roll. Ne mislim da je kod njih umro, već imaju mjesto, imaju svoju zvijezdu, imaju svoju karu. Pa onda je Enver Hadži Omer Spahić pako nešto radio tu taj posao, pa ga onda prepoznali određene strukture iz onog nenarodnog sistema. Kad kažem nenarodnog sistema, narod tvrdi, pogotovo pojedinci koji bi vjerovatno dan danas živili kraj nekakve kruške, divljake ili kraj bukve, da nije bilo sistema obrazovanja i da nije bilo između ostalog i časova istorije umjetnosti ili povijesti umjetnosti, kako vam lakše, koju smo pohađali svi, morali smo jako dobro znati neke elemente. Ja sjećam da je veliki broj nas, djece, išao na ekskurzije diljem cijele moje bivše domovine Jugoslavije, da smo obilazili muzeje, da smo obilazili galerije, da smo obilazili prostore i kolekcije gdje su se nalazila umjetnička djela, što stranaca, što nas. Enio je ostajao ovdje, pa je onda dao domaću zadaću jednom od mladih slikara perspektivnih, Asim Mislim Erdanović, da se prozivao, koji se živi u dalekoj Sloveniji. Kad kažem daleka Slovenija, govorim o mentalnom sklopu da je daleka u odnosu na nas. On je pravio velike formate psihodeličnih slika koje su fenomenalno izgledale i kojima su bili svi sretni i zadovoljni. Nakon toga je ta struktura nenarodnog sistema prepoznala Envera Hadži Omer Spahića i naimenovala ga za direktora ceremonijala otvaranja i zatvaranja olimpijskih igara. Dakle, to je njegov novi zločin koji je napravio u tom trenutku. On bio jedan od 14 ljudi u svijetu, jer to je bila 14. olimpijske igre zimske. Dakle, on je jedan od 14 ljudi koji su pravili otvaranje i zatvaranje. Pokojni Huan Antonio Samaranč je rekao da su to do tog trenutka najbolje organizirane igre. Naravno, mogao je on reći to malkice, ajde da kažemo da je malo uljepšao, no među prve 3-4 smo sigurno bili po organizaciji. Nakon toga je Enver ostvario svoj sljedeći kolektivni zločin, koji se zvao direktor kulturnog centra Erozoi. Erozoi je bila organizacija koja je naslijedila svu infrastrukturu olimpijskih igara koja je bila enormna i jako veliku količinu novca koja je ostala. I mi smo imali mogućnost i pravo da organiziramo velike programe i projekte. E onda, kažem, počelo je to time što je napravljen jedan projekat koji se zvao Jugoslovenska dokumenta, kojeg je NIN te neke davne 89. godine proglasio najvećim dostignućem na području likovne umjetnosti u bivšoj Jugoslaviji. U toj zemlji je živjelo 22 miliona stanovnika otprilike, ne znam koliko je bilo slikara, ali znam da smo zaginuli nas četvorica, petorica koji smo to radili, plus određeni broj kuratora i kustosa koji su nam pomagali. Ni tomu nije bilo dosta, onda je počinio masovni zločin koji je počinio u Jugoslaviji, prozvavši silne autore iz cijele nam tadašnje domovine, iz likovne umjetnosti, sve ih je doveo ovdje na lice mjesta. Svi oni imaju i ime i prezime u umjetničkom smislu. Nakon toga mu je bilo malo da vrši genocid nad umjetnicima u bivšoj Jugoslaviji, pa je to proširio na cijelu Europu. Ako Bog dragi da, bit će pamet, proširit će se to i na cijeli svijet. U ovom trenutku Enver Hadži Omer Spahić je čovjek koji svojom muzikom pokušava dotaknuti svijest ljudi koji donose odluke.
Njegov posao je nalik na Sizifovski, za vas koji ne znate koji je Sizif, to je jedan što je gurao kamen uzbrdo, pa malo pa se kamen skotrlja, a on i opet iz početka, pa sve do vrha brda, a on se opet skotrlja na onu drugu stranu i tako u nedogled. To je Enver Hadžiomer Spahić, zapravo Sizif na bosanskom jeziku znači Enver Hadžiomer Spahić. Ali ja se nadam da će taj Sizif ipak dobaciti do nekle i ja se nadam najiskrenije da će ova, po mnogima, jedna od najjačih zbirki na svijetu, recentne ili suvremene ili ovo današnje, kako vam lakše, umjetnosti, naći mjesto svog smiraja gdje će biti izložena djeca. Ja pamtim jedan događaj iz mog života kad smo moja supruga i ja 87. bili u jednom muzeju u Amsterdamu, u kojem su izloženi između ostalog Maljević, pa je Chagall izložen. Vidio sam grupu djece, 20-30, ja čak mislim da negdje u svojoj dokumentaciji imam i taj negativ, djece koja sjede na podu, a vaspitačica im objašnjava vjenčanje Marka Chagalla. Za one koji nešto malo znaju umjetnosti, ne trebam spominjati ko je Chagall, za one koji nešto manje znaju, to je jedan čiko koji je rođen u Sovjetskom savezu, pa poslije otišao iz Rusije, inače jevrej porijeklom, i slikao je uglavnom ljude koji su letjeli, a slikao je neke jako, jako siromašne i dijelove tadašnje Rusije u kojima su živjeli jevreji. Dosegao je svjetsku slavu, ima nekoliko muzeja po svijetu. Ta teta, nažalost ja nisam znao holandski, je razgovarala s djecom i ulazila u diskusiju, u dijalog. Ja živim za trenutak kad će neki nastavnik ili nastavnica ili profesorica ili profesor skupiti svoju djecu koja neće pobjeći, ili ne znam, neki vaspitač ili vaspitačica, i dovesti u kolekciju Ars Aevi u novi muzej. Posaditi ih na pod i objašnjavati im od dijela do dijela. Naravno, prije toga će proći edukaciju, jer nažalost u našim školama ne možete dobiti kvalitetnu edukaciju o likovnoj umjetnosti koju predstavlja ovaj muzej. A Bosanci su Bosanci i Balkanci su Balkanci. Mi smo apsolutno najbolji stručnjaci za fudbal u ponedjeljak ujutro. Mi smo apsolutno najbolji stručnjaci za pravljenje budžeta, a federalnog, a ono kompletno bosansko-hercegovačkog, nakon što je budžet izglasan ili pak već potrošen. Mi smo najbolji stručnjaci za medicinu kad je pacijent već podlegao. Nemojte da muzej Ars Aevi, odnosno kolekcija Ars Aevi, podlegne. Za one koji nemaju informaciju, ja ću reći da su najpoznatiji autori svijeta su organizatori, odnosno osnivači ove kolekcije, da su poklonili svoja najbolja djela da budu predstavljeni u najboljem mogućem svjetlu, jer to treba da bude najbolji muzej. UNESCO je prepoznao ovaj muzej kao najveći projekat trenutno u Evropi kad je u pitanju likovna umjetnost. Pokušajte shvatiti da je kultura, sport i umjetnost generalno jedino što ovu zemlju može povesti.